Pripremam ringu spreme mladi hender, odnosno mladi vodiči, a moju gospođu Gabrijelu Ritarčekovu. Gospođu Gabrijela Ritarčekova će birati najboljeg mladog hendlera ove manifestacije. Ajde, Lana! Ajde, ti guzati, ti trebaš tu. Tijena! A ova juga, mora tuđi tamo. Opusti! Lana! Ostavi vid! Gospođa Gabrijela Ritarčekova bira najboljeg vodiča. Sljedeća kategorija, molim vas da se u pripremnom ringu spremaju bebe starosti od 3 do 6 mjeseci. Uži izbor od 6 kandidata. Ja, ovdje je pomjerim
Jedno kilo, 15 milijuna je meni. Pet. Pa da. Lepo, lepo. Osnovi makvaza.